Sretan sam i ponosan što je moja Hrvatska pred vratima Schengena i što će moja Istra od 1. siječnja biti prava europska regija bez granica. Naglasio je među ostalim zastupnik IDS-a u Europskom parlamentu Walter Flego nakon finalne i jednoglasne odluke vijeća. Konačno postajemo dio najrazvijenijeg kluba Schengena, apsolutno zasluženo. Smanjuju se čekanje na granicama naših prijevoznika, radnika, turista, smanjuju se gubici koji se čekanjima generiraju. Ovo je velik dan za Hrvatsku, ali i za snažnu jedinstvenu Europu, ustvrdio je Flego te istaknuo da je ovo povijesna odluka za Istru i istarski turizam. Naša će regija sad biti još privlačnija tradicionalnim gostima poput Talijana, Austrijanaca i Njemaca, naznačio je Flego te je dodao, ipak zbog nedostatka odgovarajuće prometne infrastrukture moramo biti realni i svjesni da sa Schengenom gužve na graničnim prijelazima Plovanija i Kaštel neće biti u potpunosti riješene. Zato pozivam vladu i premijera Plenkovića da prije početka turističke sezone riješe problem povezivanja Istarskog ipsilona na mrežu slovenskih autocesta. Ovo je prilika za jačanje dobrosusjedskih odnosa i za rast hrvatskog, slovenskog, ali i europskog gospodarstva u cjelini. Adekvatno cestovno povezivanje Slovenije i Hrvatske i rješavanje problema uskog grla koji guši istarski turizam i život ljudi s obje strane granice već desetljećima mora biti prioritet hrvatske vlade. Na kraju istarski europarlamentarac zaključio da je ovom odlukom Hrvatska dobila finalnu potvrdu o ispunjenju najiscrpnije evaluacije za pristup Schengenu od svih država članica. Jedina smo zemlja koja primjenjuje nezavisni mehanizam za nadzor i kontrolu granica. Ispunili smo apsolutno sve zahtjeve i ponosno od 1. siječnja postajemo dio najvećeg područja bez graničnih kontrola na svijetu. Čestitam nam svima, zaključuje Flego.